Početak svake uspješne priče bilo kojeg brenda na bilo kojem tržištu jeste otvaranje zvaničnog salona automobila. Međutim, da bi ta priča bila kompletna, ona mora podrazumijevati i ovlašteni servis, dostupnost originalnih rezervnih dijelova, zatim neki lifestyle dodatke i sve obuhvatno to ponuditi tržištu kako bi se kupci mogli vezati za neki brend. Recimo, upravo takvim stopama krenuo je Jaguar otkako je došao u Bosnu i Hercegovinu. I čini se da je to jedini i pravi uspješni put ovog britanskog giganta. Osim adekvatne ponude modela, paketa opreme, ljubaznosti prodajnog osoblja i samog brenda automobila, jedan od ključnih faktora koji utiču na konačni izbor je i servisiranje vozila. Donedavno vlasnici Jaguarovih modela mučili su muku sa izborom adekvatnog servisa, a sada je priča potpuno drugačija sa Autocentrom Betanija. Autocentar Betanija, pored svog prodajnog salona, postoji servisni centar koji je jedini ovlašteni servisni partner Jaguara u Bosni i Hercegovini. To bi značilo da naše servisno osoblje ovlašteno od strane GLA korporacije za servisiranje Jaguarovih vozila. Svaki naš serviser prošao je obuku trajanja od 2 godine i nakon toga koja se nastavlja dalje da bi se dobio certifikat za edukaciju. Servisni centar AC Betanija opremljen je prema visokim Jaguarovim standardima. To znači da servisno osoblje pri servisnom procesu mora rukovati specijalnim Jaguarovim alatima i mašinama i cijeli posao obavljati u propisanom prostoru. U našem servisu je moguće istovremeno servisirati do 6 vozila, jer raspolažemo prostorom oko 1000 kvadratnih metara, u kojem je smješteno sve od hotela za gume, skladišta specijalnog alata, te samog radnog servisnog prostora, u kojem radi 4 servisna tehničara i nekoliko pomoćnih radnika. Budući da je Jaguar prilično mlad brend na BH tržištu, logičan je i strah kupaca zbog dostupnosti originalnih rezervnih dijelova. Svakako, jedino se kod nas može doći do originalnih dijela potrebnih za servisiranje Jaguarovih vozila. Svaki dio je certificiran i garantimo za originalnost. Vrijeme isporuke dijelova je od 7 do 15 dana ovisnosti za šta je potrebno za servisiranje vozila. S tim da su neki dijelovi odmah dostupni, tipa potrošnog materijala, filtera, ulja, pločica i tako. Uz originalne rezervne dijelove kupci u AC Betanija mogu nabaviti i originalnu dodatnu opremu za svoje limene ljubimce, poput krovnih nosača, dječjih autosjedalica, poklopaca za točkove i cijelu paletu lifestyle proizvoda. Osim servisnih dijelova, također u ponudi imamo i cijelu lifestyle paletu. Ona podrazumijeva sve od odjeće, savremenog dizajna do vintage kolekcije rusaka, šalova, klasičnih naočala i muzejskih primjeraka maketa vozila. Ne libite se. Posjetite AC Betanija u Sarajevu, u Alipašinoj ulici i uvjerite se čime je to sve Jaguar u veoma kratkom vremenskom roku stekao veliku popularnost, ali i razvio povjerenje kod kupaca u Bosni i Hercegovini.